Nakon što su osmogodišnje blizanke ostale bez majke, prepuštene su na milost i nemilost hrvatskih institucija. Djevojčice su sada u udomiteljskoj obitelji, premda se za njih bore baka, djed i ujak. Čeka se sudska odluka. U međuvremenu, sumnjajući u nepravilnosti, mjerodavno ministarstvo poslao je nadzor u Centar za socijalnu skrb Ivanec. Obavljen je još krajem siječnja, no izvješće se još čeka. Sretno djetinjstvo sestara blizanki i brata naglo je prekinuto smrću majke, magistrice molekularne biologije. S mamom i tatom živjeli su u Zagrebu kod majčinih roditelja. 2008. njihov se život mijenja s tubokom. Mama gubi bitku sa zločudnom bolešću, oni odlaze živjeti s ocem. Isprva, iako shrvan od boli, otac uz baku i djeda po majčinoj strani nastavlja kvalitetno brinuti o djeci. No pritisak postaje prevelik, slama se i počinje piti. Iako 2011. godine kreće na liječenje od alkohola, ne uspjeva. Centar za socijalnu skrb Ivanec 2013. godine određuje mu mjeru nadzora nad izvršavanjem roditeljske skrbi, a godinu kasnije sud mu oduzima i pravo da živi sa svojom djecom. Djeca ulaze u sustav i odlaze u domiteljima. Sve to vrijeme obitelj se po pokojnoj majci lavovski bori za djecu. Ivanečki centar navodi kako je ta obitelj pri procjeni s kim će djeca živjeti izostavljena iz razloga jer se djet neprimjereno ponaša. Navodno je na djecu vikao, zlostavljao ih, barem tako neslužbeno doznajemo u spisu Centra za socijalnu skrb Ivanec. Zato su drugi Centar za socijalnu skrb Zagreb, područje na kojem žive baka i djed, tražili procjenu i mišljenje. Smo samo tražili prilike baka i djeda. Stručno mišljenje može dati samo neko koja je stručnjak. Centar za socijalnu skrb Ivanec je zatražio i od dječje poliklinike u Zagrebu da ispitaju sve te okolnosti i uvjete da li su eventualno i baka i djed podobne osobe da brinu o svojim unukama. I dječja poliklinika je također dala pozitivno mišljenje. Traženu dokumentaciju Ivanečki centar prešućuje i ne dostavlja sudu. Zašto bi mi to proslijedili sutkinji? Sutkinja je ta koja se traži u postupku dokumentaciju. Do danas tu dokumentaciju od Centra za socijalnu skrb Ivanec nije proslijedio sudu. To sam ja učinio nakon što sam te dokumente izuzeo iz spisa koji se nalazi u centru. I dok se odrasli preko suda dogovaraju, osmogodišnje blizanke sudaraju se sa surovom stvarnošću u kolovozu prošle godine. Sud na prijedlog centra putem policije odvadi ih u nepoznatu udomiteljsku obitelj. Njihov 12-godišnji brat prošao je kudikamo bolje. On se nalazi u obitelji s očeve strane. Baka, djed i ujak slomljeni odlukom suda i dalje se putem odvjetnika bore za skrb djevojčica, barem dok otac ne sredi život. Kako dakle voditi računa da djeca odrastaju što je moguće sigurno i dobro, posebice u ovim situacijama kad su zapravo doživjela već u najmanju ruku jednu ili nekoliko trauma, da onda nekim dodatnim odlukama se djeca dalje ne traumatiziraju. Kuća udomitelja u kojoj su djevojčice trenutačno navodno ne ispunja uvjete članka 2 stavka 4 pravilnika za obavljanje udomiteljstva, gdje piše da balkoni i terase moraju imati ogradu u visini najmanje 120 cm. Pa se kao i u svakom osjetljivom slučaju nameću pitanja bez odgovora. Što se točno dogodilo? Zašto su djevojčice kod udomitelja, a ne bake i djeda? Zašto se sudu nije dostavila sva dokumentacija? Također ocu kojem je 4. veljače istekla mjera zabrane da živi sa djecom, Centar za socijalnu skrb Ivanec do danas nije dostavio nikakvo rješenje. Na ta bi pitanja odgovor trebalo imati mjerodavno ministarstvo. Mi smo proveli upravni nadzor i uskoro će biti sačinjeno izvješće sa svim mjerama koje Centar za socijalnu skrb mora poduzeti. Novo ročište sazvano je za 11. ožujka. Do tada će djevojčice i dalje biti odvojene od majčine obitelji, djeda, bake i ujaka. Majčina je obitelj ogorčena. Centar za socijalnu skrb Ivanec je prekršio niz zakona, da ne nabrajam zakon o državnim službenicima, obiteljski zakon, zakon o udomiteljstvu i tako dalje. A i time su ovoga i prekršena prava mojih roditelja prema Ustavu Republike Hrvatske. Čitav je slučaj Tomislav Jajčinović prijavio Općinskom državnom odvjetništvu u Varaždinu. Rasplet se čeka, nadzor ministarstva nad centrom u Ivancu možda će dati neke odgovore. A kamo će djevojčice i kod koga, odlučit će sud. I 19-godišnji Ermin iz Gunje prepušten je sam sebi. Od 15. godine